Meri Maključo i Jelena Milušić slume oduševile scenu Amadeo. Žaža u nikad opuštenijem izdanju za pjesmu Zarobljena. Ljetna pozornica Opatije ove subote u znaku Sergeja Četkovića. Premijera spota Sanja Azenić, London. Svjetski poznata harmonikašica Meri Maključo i ovog se ljeta vratila na scenu Amadeo. S Jelenom Milušić na jednoj od najljepših gradskih pozornica predstavila je zajednički album Lume i ponovo oduševila publiku. To je moja najnovija saradnja i veoma draga saradnja i baš mi je drago što smo tu i na sceni Amadeo sa ovim programom. Lume na različitim jezicima ima različita značenja. Jelena i ja kad smo, prvo po pjesmi Lume smo dali, rumunska pjesma koja se zove Lume, onda smo malo istraživali šta znači lume i kako smo našli da na različitim jezicima znači i svjetlost, i ljubav, i život, i čak našli smo znači i ljubav, mislim ljubavnica, znači toliko puno značenja, a sve se nekako opet vodi oko, vrti oko ljubavi, što je nama isto bilo interesantno, jer u stvari ovo album Lume sadrži ljubavne pjesme svijeta, tako da imamo pjesme od, znači, iz naših krajeva do Meksika, Kube, Italije, Rumunije. Reakcije publike su jako dobre. Mislim da to što radimo možda nije toliko uobičajeno, obrađujemo ljubavne pjesme iz cijelog svijeta. Možda ne za ove prostore jer ne radimo sevdah, ne radimo toliko tradicionalnu muziku na neki tradicionalni način, nego obzirom da je Merima veoma osobujna ličnost i glazbenica i kompozitorka, tako da i sve te pjesme imaju neko novo i iznenađujuće interesantno ruho, tako da publika prvo onako krenemo lagano i polako ih uljuljamo, onda slijedi nekako i dio koji je za njih iznenađujući i uvijek na kraju su jako, jako dobre reakcije i puno uzbuđenja i puno lijepih riječi. Osim publike, album hvale i glazbeni kritičari, a promocija albuma uskoro seli na drugi kontinent. Tako u studenom Jelena i Merima kreću na turneju po SAD-u na kojem će se pridružiti Miroslav Tadić. Miroslav i ja već dugi niz godina sarađujemo i imamo mini turneje u Americi svake godine. Znači ove godine isto smo na istočnoj obali, a uz to sam sretna da na tu turneju će mi se pridružiti Jelena, tako da pored mojih i Miroslavih koncerata imamo Jelena i ja koncerte, također će biti prezentovana i moja kompozicija Sarajevska Hagada muzika knjige. Za mene će to biti prvi nastup u Americi, tako da je to za mene, će biti jedno novo iskustvo. Merima je već tamo također veteranka i domaća, ali ja se veoma radujem tom novom iskustvu. U godini kada slavi svoj 20. rođendan, scena Amadeo nastavlja niz vrhunskih koncerata, a sljedeće je na redu već u srijedu kada nastupaju Srđan Bulat i Biljana Kovač. Zarobljeno tebi. Žaža je ovih dana predstavila spot za novu pjesmu Zarobljena. Nakon što je u kratkom vremenu na domaćoj glazbenoj sceni postavila visoke vokalne i produkcijske standarde, još je jednom ušla u studio i snimila pjesmu za koju kaže da ju je možda najdraža do sad. Glazbu i tekst Ante Pecotića u modernu je produkciju upakirao Bojan Šalamon Šala, a spot sniman na otoku Pagu potpisuje Luka Sepčić. Žaža je i ovog puta pokazala svoj glumački talent, a onaj pjevački uživo će predstaviti na nadolazećim ljetnim koncertima.
Sljedeće godine objavit će i svoj album Prvijenac, na kojem će se naći uspješnice Sve u meni se budi, Pruži mi ruku, Kada budemo sami, Tragom tvojih tragova i Sve što hoću. Jedino što mogu je sve. Za ljubav, a onda si mi došla ti, moja ljubav. Jedan od najomiljenijih glazbenika u regiji, Sergej Četković, ove subote stiže na ljetnu pozornicu Opatije. Kantautor koji je na sceni uspješnih 20 godina, na ljetnoj pozornici nastupio prije 10 godina kad se ondje održavao Hrvatski radijski festival. Bio je to ujedno njegov prvi nastup u Hrvatskoj. Iza sebe ima 6 studijskih albuma, 3 kompilacije i neke od najljepših ljubavnih pjesama. A koliko ga publika voli, svjedoči i 3 održana koncerta u Lisinskom krajem prošle godine. Nakon Opatije, Sergej već sljedeći dan putuje u Makarsku, gdje je njegov koncert već rasprodan. Prije tebe znam, ja nikad nisam mario. Kad ga nema kod kuće i dok ja sjedim i razmišljam da je kraj mene zamišljam. Njegov je život kao pista, gradova duga je lista. Želim komadić plavog neba jer samo to mi treba. I kada mislim da je sletio, on je već odletio. Znam da me voli opasno. Njegov je život kao pista, gradova duga je lista. Želim komadić plavog neba, jer samo to mi treba. I kada mislim da je sletio, on je